Želite li saznati više o Domovinskom obrambenom ratu? Čuti o samim vojnim akcijama od istinskih heroja? Upoznati se sa braniteljima koji su i nakon rata ostali pobjednici? Naši dečki. Emisija o herojima Domovinskog rata. Nekad i danas. Dobar dan, evo još jedna emisija Naši dečki kreće upravo. Danas razgovaramo sa našom curom. S nama je Bojana Krnjaja Kaurin, koju ovim putem prvo lijepo pozdravljam. Dobar dan, i vama također u studiji režiji. Pozdravila bi sve hrvatske branitelje i braniteljice u cijeloj Hrvatskoj. Recite Bojana, kako to da ste vi kao tada vrlo mlada žena odlučili krenuti u rat? Ja sam inače kao cura sa 18 godina dragovoljno išla na služenje vojnog roka, tako da sam bila obučena i što se tiče naoružanja i što se tiče svih obuka, prošla sam se sve to i kad je rat izbio, onda sam se sama dragovoljno prijavila i otišla sam na prvu crtu bojišnice u Sunji. Recite, koliko u tom trenutku imate godina i kako možda vaši muški kolege tada reagiraju kad dođete direktno na prvu crtu? Pa malo je bilo neugodno jer jedina sam bila žena, ali svi su me primili ono kao i sestru i poštivali su me, nikakvi nisu, mislim da sam imala da mi je neko govorio nešto loše, nego zajedno smo se borili rame uz rame i nisam imala što se tiče toga problema. Recite, kada se prijavljujete točno, već 91. ili? Da, 1991. godine se odmah prijavila. I možete nam nešto ispričati onda o vašem ratnom putu, kako je to izgledalo, do kad ste bili? Bila sam do 28.2.1993. godine na prvoj crti bojišnice, bila sam non stop, u svim akcijama sam bila, također i ranjenike isto izvlačila, bilo je svega. Prošla sam pakao, inače je Sunja prozvana i malim Vukovarom, znalo je dnevno i po 3000 granata padati nam više glava. Znali smo da po par dana ne izlazimo iz bunkera od napada pješačkih i od granatiranja i od svega. Recite, koji je bio tadašnji vaš motiv? Što vam je davalo snagu u tim teškim danima? Davalo mi je snagu da budemo slobodni, da živimo u slobodnoj Hrvatskoj, da ne znam kako bi to opisala, srce me je vuklo i sama sam to odlučila i tako da otišla sam i... Recite, imamo informaciju da ste baš na današnji dan vi bili i ranjeni. Upravo tako, prilikom pješačkog napada, taj dan je 14.2.1992. bio baš veliki pješački napad, tako da sam bila i ranjena točno na današnji dan, na Valentinovu. A recite, da li je tu kraj vašem ratnom putu ili ste se onda vraćali? Vratila sam se nakon oporavka u bolnici, nakon operacije u Sisku. Nakon mjesec dana ponovo sam se vratila u postrojbu i nastavila dalje i bila sam sve do 28.2.1993. godine na prvoj crti. Recite, ako smijemo pitati, o kakvoj se ozljedi radilo? Radilo se o ozljedi desne ruke. Dobro, evo za početak i za prvi dio našeg razgovora, to bi bilo to, predlažem da poslušamo glazbeni broj, onda se brzo vraćamo. Naša cura. Kada vidiš kamen na kojemu piše da je ratnik pao i nema ga više, nemoj samo proći ko da ne postoji. Tu su hrabro pali prijatelji moji. Slušaj kako grmi, kako more pjeni, pitaju te jesu li zaboravljeni, za njih se pomoli, nek mi braća znaju, heroji se nikad ne zaboravljaju. Za njih se pomoli, nek mi braća znaju, heroji se
Gubitnici svjetla stali protiv tame, zato zora sviće, zato dan se budi. Hvala im na svemu, slobodni smo ljudi. Evo, razgovaramo sa Bojanom Krnjajom Kaurin, ženom ratnicom, našom curom koja je provela 2 godine na samoj crti bojišta, evo čuli smo u Slunju. Bojana, kako danas gledate na to što ste odlučili se dobrovoljno prijaviti i postati jedna od hrvatskih braniteljica? A kako gledam za ovakvu Hrvatsku današnju, nisam se išla boriti. Gdje nas svi faktički prozivaju non stop, pljuju po nama, šikaniraju se, pogotovo od naše vladajuće na vlasti, sve pokradeno, popljačkano. Duša me boli jer mnogi su živote dali za ovu slobodnu nam Hrvatsku, ali za ovakvu ja mislim da niko se nije išao boriti. Recite, što najviše zamjerate vladajućima? Odnos prema braniteljima ili općenito stanje u koji su doveli našu obranjenu Hrvatsku? I o stanju u cijeloj Hrvatskoj i o braniteljima, jer jako puno se prozivaju branitelji. Ja znam da je bilo dosta branitelja normalno koji nisu ni rata ni vidjeli, pa danas imaju veća prava nego mi koji smo bili stvarno istinski časni branitelji koji smo branili ovu zemlju. I danas imaju astronomske mirovine, status invalida kupljene, papire kupljene, sve, a mi koji smo bili na prvim crtama bojišnice, mi smo najmanje dobili time. Recite, kad smo već kod toga, što ste dobili? Vi jeste dobili stan od Ministarstva branitelja, ali time vaši problemi nisu riješeni. Hoćete nam ispričati možda vašu trenutnu situaciju sa tim stanom? Ja sam ovaj stan dobila kao ratni vojni invalid. Na 2 godine sam plaćala najamninu, onda mi je produžena još 2 godine zaštićena najamnina. Ja ga trenutno nisam u mogućnost kupiti jer nisam kreditno sposobna. U međuvremenu sam se i rastala prije 3 godine sa suprugom. Bivši suprug mi ima dužan preko 70.000 kuna za ostatak alimentacije, ni sa ovršnom ispravom to ne mogu naplatiti jer nemam od kud. Tako da sada oni meni daju u roku 60 dana da platim za ostatke zaštićene najamnine i da potpišem ugovor o otkupu stana. Ako to ne napravimo, da mi slijedi da vratim ključeve sama ili će me sudskim putem deložirati sa 2 malodobne djece. Rekli ste već, rastali ste se od supruga, a to vas čini sada samohranom majkom, evo spomenuli ste majkom, 2 djece. 17 i 14 godina. Vaša primanja su isključivo mala mirovina. Moja mirovina 3.500 kuna koja mi faktički ne može pokriti ni režija, kamoli za ostalo sve. Odvajam od svojih usta pa dajem za svoje djecu, stvarno su odlični učenici, obadvojica sportaši, ne piju, ne puše, ne izlaze, dobro su odgojena. Ne znam kaj bi rekla, gdje sam god otvarala vrata, svugdje te šalju, jedni te šalju na druga na treća, ono što oni meni kažu, to sve ja znam. Tražila sam primitak od ministra branitelja, on nema vremena da me primi, tako da su mi se sad skupili prijatelji na Facebooku i skupili mi tu pomoć da mi pokušaju to barem podmiriti u zaštićenu najamninu da bi barem išla u otkup toga stana. Recite o kojem iznosu se radi i možda ako nam možete dati više podataka pa da i naši slušatelji se uključe u akciju. Radi o 9.700 kuna se radi da se moram platiti zaštićenu najamninu i onda moram potpisati ugovor s Poštanskom bankom da idem na otkup stana jer ja nemam kud izaći sa 2 djece iz stana. Recite, molim vas, svi koji vam žele pomoći, evo naši su slušatelji, kako to mogu učiniti? Pa meni je svaka pomoć dobro došla. Za sad mi trenutno financijski trebaju ti 9.700 kuna da se uplaćiva na račun od moga sina, jer je meni trenutno moj račun tekući u blokadi zbog jedne Hrvatska televizija mi je blokirala tekući račun. Evo Bojana, ja se nadam da svi koji su čuli i žele pomoć da će uspjeti doći do vas. I recite, obično za kraj svih pitamo, biste li ponovno, kad bi trebalo, otišli braniti? Sutra odmah digla bi se iste sekunde, pušku u ruke, ne do Bog da dođe do čega, iste sekunde bi se digla bez razmišljanja, ponove bi stala na oltar domovine da je branim.
I samo još za kraj, kad gledate na to sve, kako vam se danas čini priča? Mene to sve, od toga sam se i razbolila, već sam i 2 karcinoma operirala, 3 pokušaja suicida, srce sam operirala, 2 djece u trudnoći izgubila, isto s 5 mjeseci trudnoće, tako da sve mi je to teško i dan danas se liječim. Sad sam u ovih zadnjih par dana pala u tešku depresiju radi ovoga svega kaj mi se dešava, završila čak i na hitnom infuzijama zbog dehidracije, tako da sve me to, boli me to sve. Bojana, mi vam ovdje svi želimo puno sreće i da uspijete riješiti svoje stambeno pitanje. Čuvajte svoju djecu i čuvajte sebe. Hvala vama na lijepom pozivu i pozdravljam vas sve lijepo, a Valtera mi pozdravite puno.
Braniteljsko srce. Uskrsna humanitarna akcija UHD 91. Udruga Hrvatski dragovoljac 1991. pokreće još jednu humanitarnu akciju za pomoć obiteljima hrvatskih branitelja koji žive u teškim životnim uvjetima. Za ovaj Uskrs akcija se organizira za dvije obitelji iz Bosanske Posavine. Prva obitelj je već svima nam dobro znana, obitelj naše maloljetne ratnice Male Mare. Mara i njen suprug imaju 5 djece, od čega su 4 školskog uzrasta. Druga obitelj je obitelj Draganović, koja također ima 5 djece, a i jedna i druga obitelj žive isključivo od povremenih poslova muških članova obitelji. Ovom prilikom pozivamo sve naše članove i simpatizere da pomognu ove dvije obitelji u odjeći, obući i ostalim životnim potrepštinama. Sve ostale podatke o starosti djece, veličine obuće i odjeće objavit ćemo naknadno, a svi koji su zainteresirani za pomoć ovim obiteljima hrvatskih branitelja mogu se javiti na mail udruge info@uhd91.com. Udruga Hrvatski dragovoljac 91. Braniteljsko srce. Domovinski rat. Radio kalendar. 14. veljače 1990. godine u Zagrebu Sabor Republike Hrvatske donio je amandmane kojima se legalizira višestranački sustav. Promijenjen je i Zakon o javnom informiranju, pa sada svatko može osnovati novine. 14. veljače 1991. u Beogradu prije zasjedanja Skupštine SFRJ prilikom kontrole zastupnika oduzeto je 5 komada vatrenog oružja. Na isti današnji datum i iste godine 1991. sa sjednice predsjedništva SFRJ stiglo je priopćenje u kojem je vidljiva velika razlika u stavovima republika. Jedne budućnost vide u čvrstoj federaciji, a druge se zauzimaju za izdvajanje u samostalne i suverene države i za konfederalni ugovor. Na današnji datum 1992. godine u Zagrebu Sabor je donio deklaraciju o osudi političkog procesa i presude kardinalu doktoru Alojziju Stepincu i osudio procese brojnim nevino osuđenim svećenicima i vjernicima od protunarodnog komunističkog režima. Donesena je i deklaracija o osudi uhićenja i umorstva borca za hrvatsko državno pravo Andrije Hebranga. Dalje, predsjednik Sabora Republike Hrvatske dr. Žarko Domjan donio je sljedeće zaključke prigodom međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. Sabor Republike Hrvatske odaje priznanje hrabrom hrvatskom vojniku koji je ostavio svoj dom i sebe podario službi za domovinu, baš kao i bezbroj puta u povijesti borbe hrvatskog naroda za opstanak na ovim prostorima i na taj način uz odlučnu volju cjelokupnog hrvatskog naroda i svih državljana Republike Hrvatske te vrhovništva Republike Hrvatske dao ogroman doprinos ostvarenju 900-stoljetne težnje hrvatskog naroda za vlastitom državom. 14.2.1992. godine u Sisku sudionici izvanrednog skupa predsjednika vlada radne zajednice Alpe Jadran u posjetu Sisku šokirani razaranjima tog hrvatskog grada. Samo sisačka rafinerija bila je meta 24 napada neprijateljskog topništva, pri čemu je izazvano 8 većih požara. Istog datuma u Karlovcu u Gornjem Mekušju izvršena je razmjena zatočenih. Karlovačku bolnicu posjetila je delegacija njemačkog zdravstva. Isti datum 14.2.1992. godine u Iloku 12.000 izbjeglih Iločana upućuje pismo uglednim svjetskim političarima u kojem traže njihovu pomoć da utječu na vladu Srbije da iseli Srbe iz njihovih kuća. Na isti datum u Zadru prikupljeni su dokazi o pobunjenim hrvatskim Srbima koji su palili i ubijali po Obrovačkom kraju, a 6 obrovačkih dužnosnika optuženo je za ratne zločine. 14. veljače 1994. godine u Minhenu Srbin Duško Tadić osumnjičen je za genocid i mučenje zarobljenika u logoru Ormarska u BiH, uhićen u Minhenu. 14.2.1995. godine u Kostajnici nakon uređenja unutrašnjeg prostora srpski radio Kostajnica počeo je ponovno emitirati program. Svoj skroman doprinos za nov početak rada kao danski bataljon Umprofora, a posebno gospodin Fleming Nielsen koji je osim stručnih savjeta radiju poklonio i dio tehnike. 14.2.1995. u Parizu Francuska je već pripremila dnevni red za trojni sastanak u Parizu Tuđmana, Miloševića i Izetbegovića, međusobno priznanje triju država, potvrđivanje suglasnosti za mirovni plan za BiH, prihvaćanje kompromisa o Krajini, suspenzija međunarodnih sankcija prema Srbiji i Crnoj Gori. 14.2.1996. u Zagrebu ministar obrane Gojko Šušak ekskluzivno za Večernji list izjavljuje da je najvažniji rezultat njegova posjeda SAD-u to da će SAD na redovitom ministarskom sastanku Vijeća NATO-a pokrenuti primanje Hrvatske u program NATO Partnerstvo za mir.
Domovinski rat, radio kalendar. Nalike na groblje na kojem niti pravog križa nema. I to nam kažu, a u meni sve klikće lažu. Jer ja znam što je bilo i kako je bilo. Ne razasute na sve četiri strane, već u mom srcu leže ukopane. Otaca mojih put i kosti sve, njih mrtvih ja sam živi spomenik. Otaca mojih put i kosti, put i kosti. Otaca mojih put i kosti, put i kosti. Rekoše nam, vi ste uvijek bili roblje i povijest vaša nalike na groblje na kojem niti pravog križa nema. I to nam kažu, a u meni sve klišće lažu. Jer ja znam što je bilo i kako je bilo. Ne razasute na sve četiri strane, već u mom srcu leže ukopane. Otaca mojih put i kosti sve, njih mrtvih ja sam živi spomenik. Otaca mojih put i kosti, put i kosti. Otaca mojih put i kosti, put i kosti, put i kosti. Otaca mojih put i kosti, put i kosti, put i kosti, put i kosti. Otaca mojih put i kosti, put i kosti, put i kosti, put i kosti. Naši dečki, vijesti. Predrag Matić Fred, ministar branitelja. Samo nečasnima smeta objava registra branitelja. Vukovarski branitelj i zatočenik srbijanskih logora Predrag Matić Fred kao nestranačka osoba imenovan je u prosincu ministrom hrvatskih branitelja. Jedna od prvih najava koju namjerava provesti u djelo jest objava registra hrvatskih branitelja, ali uz ispunjenje određenih preduvjeta. Još nisam sreo ni jednog branitelja koji bi bio protiv objave registra, istaknuo je u intervju za T-portal. U ekstremnim vremenskim prilikama po velikom snijegu i iznimno niskim temperaturama, hrvatski su branitelji u Žumberačkom gorju i u Splitu ponovno pokazali humanost i pomogli ljudima u nevolji. Akciju čišćenja snijega u Žumberku i osobno ste vodili. Kome ste poslali poruku? Ostalim kolegama, ministrima ili cijeloj Hrvatskoj? Nismo napravili neki posao, iako smo deblokirali jedno selo koje je bilo zameteno u snijegu. Više je to bila jedna velika poruka kojom je barem 500 000 ljudi, mislim na braniteljsku populaciju, bilo ponosno na to što su branitelji pomogli ljudima. I ne samo
samo da su se branitelji identificirali s onima koji su pomagali zametenim građanima, nego su to učinili i svi u Hrvatskoj. Učinili smo nešto dobro i to je ono što zovem vraćanje dostojanstva braniteljima. Dakle, bila je bitna poruka, a ne slikanje ministra. Svjedoci su mi suradnici koji su bili angažirani na čišćenju snijega da sam novinarima govorio da upere kamere i mikrofone prema drugim dečkima, no svjestan sam da je svima zanimljivo kad ministar ide lopatati. Dežurnim je dušebrižnicima teško objasniti da nisam išao, rekli bi ministar ne želi uprljati ruke i zažuljiti ih lopatom. Ovako kad sam išao reći će ministar se išao slikati. Teško je to pomiriti. Bitno je da je od 500.000 ljudi iz braniteljske populacije njih 99% poruku shvatilo, dok ona 1% nikad tu poruku neće shvatiti niti ju je shvaćao, a ne mislim gubiti snagu na destruktivne tipove. Jedan ste od rijetkih ministara, ako ne i jedini, koji je zadržao ekipu suradnika koja je bila angažirana i kod vašeg prethodnika. Dolaskom u Ministarstvo hrvatskih branitelja kao nestranački ministar iz SDP-ove kvote nisam nikog smijenio, niti sam provodio nekakav revanšizam, iako je to netko možda očekivao, priželjkivao ili mislio. Nitko nije maknut. Dao sam suradnicima odriješene ruke jer su do sada imali odgovornost, ali nikakva prava. Uz ovlasti sad su dobili odgovornost. Ipak, kako sam im dao mogućnost da rade ono što im je zakon propisao, isto tako rekao sam im noći i razriješiti ih ako zabrljaju. To se odnosi i na mene. Vukovar su branila 1803 branitelja, a mirovinu danas prima njih 6500. Mladi Jastreb kaže da ne zna kako je broj branitelja narastao na 6500, no da se ne smije zaboraviti da je dio Vukovaraca bio uključen i u obranu zemlje u drugim dijelovima Hrvatske. Istina je da su Vukovar 1991. godine branila 1803 branitelja, kao i da postoji popis branitelja koji sam vodio i predao MORH-u nakon proboja. Popis je poslije u veljači iduće godine još jednom verificiran. U tu brojku uključeni su i domaći ljudi koji su se uključili u obranu grada, ali i dečki sa strane koji su odlučili tu na krajnjem istoku zemlje braniti Hrvatsku, rekao je ratni zapovjednik 204. Vukovarske brigade Branko Borković. Na ovaj način Borković je potvrdio riječi ministra branitelja Predraga Matića, koji je, podsjetimo, u emisiji Nedjeljom u 2 rekao da su Vukovar branila 1803 branitelja, ali i da danas s tog područja mirovinu prima oko 6500 ljudi. Za godine koje su uslijedile, Borković kaže da ne zna kako su i na koji način došli do sadašnjih brojki, ali da se ne smije zaboraviti da je dio Vukovaraca bio uključen i u obranu zemlje u drugim dijelovima Hrvatske. Dodaje i da je 90. godina prijavio neke osobe za koje je dobio informacije da nisu sudjelovale u obrani zemlje, nakon čega su ga napadali i iz tajnih službi. Upravo ta moja prijava bila je jedan od razloga zašto sam morao izaći iz aktivnog sustava HV-a, istaknuo je mladi Jastreb. Nekoliko godina poslije, kao predsjednik Udruge hrvatskih branitelja i dragovoljaca, podnio je kaznenu prijavu i protiv tadašnjih ministara MUP-a i MORH-a Ivana Penića i Pavla Miljavca zbog donesenog provedbenog pravilnika koji je, kako je rekao, omogućavao dijeljenje braniteljskih statusa šakom i kapom. Nikad takvu informaciju nisam dobio u vezi s tom prijavom, a koliko sam upoznat, ništa se zapravo nije pomaknulo s mrtve točke. Upravo zato mislim da će ministar Fred Matić u svojim nastojanjima da neke stvari riješi morati imati podršku MUP-a, MORH-a, Ministarstva pravosuđa te DORH-a, ali prije svega političku podršku. Ako to ne bude imao, ostaće osamljen i od njegovih nastojanja neće biti ništa. Prije svega morat će raščistiti s onima koji su omogućili da dođe do ovakvog stanja, zaključuje Branko Borković. Prvi na vašoj skali. Eto, svi naši dragi dečki, ali i drage cure, bili su to još jedni naši dečki. Za vas ih je uredio Valter Lulić, kojeg ovom prilikom isto tako lijepo pozdravljam. Budite dobro, čuvajte se i čuvajte međusobno jedni druge.